Poštovani domaćine, moje ime je Bilal Isaković, a sa mnom su moji prijatelji iz Zenice. Ne bih po imenima nabrajao, ali nas je ukupno 10. I došli smo danas da posjetimo našeg prijatelja Emira Nuhića. On je efendija tu u jednom mjestu blizu, Bagaj Japra. Ali nam je on također rekao da u Novom Gradu ima jedno udruženje posebno i mi smo izrazili želju da vas posjetimo. I tom prilikom smo donijeli vam neke poklone i neke igračke za koje se nadamo da će vam koristiti u radu, u savršavanju. Tako. Evo ja bih zamolio prvo da nam se obrati naš prijatelj Emir, koji inače je bio nekad davno u Zenici, prije nekih 10 godina, možda malo manje. I onda je došao ovdje vama, mi smo vam ga malo posudili. Evo, Emire, ukratko nam samo reci ti nešto, kako je došlo do toga da se mi spojimo, da dođemo danas u ovo udruženje. Pa na početku želim da vam se zahvalim što ste odvojili svoje vrijeme, svoj novac, svoje ove materijale koje ste kupili, donijeli u ovo udruženje. Što ste mene posjetili da vidite, to je jedan od dokaza da treba uvijek na svakom mjestu finu priču ostaviti za sebe. Ja sam izgleda ostavio u Zenci, pa su on tako zbog toga došli ovdje da me vide, da me posjete kako sam, šta sam. Vi znate da sam ja efendija u džematu Blagaju. I u razgovoru sa svojom Adisom koja radi u socijalnom radu i bili su oni ovdje sa direktorom posjeti, onako kroz razgovor pitao sam šta treba ovoj djeci i onda sam rekli da najviše fokus stavili na ove didaktičke materijale i vrlo rado sam to zapisao sebi, nadajući se da će neka na faka doći i ovo udruženje. I onda ste vi mene zvali, pitali ima li neko udruženje da se posjeti. I ja sam inače ljubitelj njih ovdje, ja znam neku djecu koja ovdje dolaze, mi smo prijatelji i podržavamo udruženje kroz folklor i razne druge manifestacije. Rado se odazivam, dolazim ovdje i volim ovu djecu, volim ovo udruženje, podržavam rad ovog udruženja. I zato mi je bila želja i u razgovoru sa direktorom, on nam je dao vrlo rado zeleno svjetlo da dođemo, da posjetimo udruženje i da uručimo ove nagrade. To je nekako, eto, Božja volja je bila da smo mi danas ovdje. Eto. Emire, hvala ti, a evo dok ne dadnemo riječ domaćinima, mi smo možda malo to iskoristili, nećete se ljuti, pa smo mi kao gosti da prvi pričamo. Molim te, Muhamede, obrati me ovdje, zoom na Pureta. Sa nama je i naš prijatelj Elvir Purić, koji je također invalid, koristi kolica, mada to njemu nije prepreka, on je aktivan više od sviju nas. Izrazio je želju danas da nekih 4 sata, eto od Zenice do koliko treba do novog, da dođe da vas posjeti i svakako da vam se obrati. Pa Pure, ako možeš samo malo naprijed, ako ti nije problem. Evo, on se zove znači Elvir Purić. Evo, Pure, imaš nešto spremno da kažeš ovoj djeci? Naravno, na samom početku ja bi želio da se zahvalim na dobrodošlici i isto tako da vas pozdravim srdačno sve, da vas pozdravim u ime svih Zeničana, jer zaista ja sam sinoć bila zvao negdje oko pola 11, bio sam umoran strašno, a i grlo mi nije baš dobro, prehlađan sam kašljem, pa sam rekao Bilale, ne znam da li ću ići, ali kad sam saznao protokol, gdje sve idemo, koga sve posjećujemo, prije svega našeg prijatelja efendiju Emira Nuhića, onda kad su rekli da idemo u jedno udruženje koje se brine o osobama s invaliditetom, ja sam zaista osjetio jednu snažnu potrebu da dođem i da vas vidim, da vas pozdravim, da vam uručim ove neke simbolične pakete, nekoliko tako je, da vam uručimo također ove didaktičke igrice, tako reći, koje će poslužiti kroz igru da vi razvijate svoje intelektualne sposobnosti, da se zabavite, da se igrate. Jer zaista invalidnost ne poznaje granice, ne poznaje razdaljine. Ja živim nekih 20 godina sa invalidnošću, susretio sam se sa raznim problemima, sa raznim poteškoćama, ali ja moram da kažem svima onima koji nemaju nikakav, da kažem, zdravstveni problem, evo malo prije smo razgovarali, jer zaista mi smo posebni i specijalni na sebi svojstven način. Nismo mi nimalo, da kažem, neki socijalni slučajevi, kako se to ima običaj, da kažem, samo onako kazati, ali i moj dolazak ovdje u Zenicu i moji prijatelja, isto tako, jeste u Novi Grad, u opštinu Novi Grad, kako kažem,
je jedan vid pružene ruke i prijateljstva, jedan vid nove saradnje, iskreno se nadam, i u našem gradu ima nekoliko ovakvih udruženja koji se brinu o ovakvoj djeci koja su zaista posebni slučajevi u pozitivnom smislu, i nadam se da ćemo u budućnosti uspostaviti jednu lijepu saradnju sa ovakvim udruženjima i da ćemo se sprijateljiti. Hvala vam. Hvala Elviru. Možemo ga pozdraviti jednim aplauzom. Hvala. Pošto je ovdje jako vruć, ja ću malo skratiti. Evo, gospođo, vi ste direktorica ili voditeljica? Ja sam predsjednik upravnog odbora Udruženje djece i omladine sa posebnim potrebama. Možete li Iskra... nešto reći o udruženju? Knežević Svjetlana, znači 13 godina već sam u ovom našem udruženju. Nadam se da ćemo još toliko, možda i troduplo i više biti ovdje. Ne damo se mi. Naše udruženje postoji od 20.11.2006. godine, evo već 13 godina nastojimo, radimo, borimo se, trudimo se, evo vidite i danas su nam djeca došla, a oni su čuli da ćete vi doći kod nas. Pa dosta osmijeha ima danas, a nadamo se da ovo danas što ste vi donijeli nama, pomogli ste nam u daljnjem radu našeg udruženja, a nadamo se da nećemo prekinuti ovu našu saradnju, da ćemo možda mi jednog dana doći malo kod vas u Zenicu da vidimo kako je to u Zenici, jer možda neko od nas i nije bio tamo. Je li tako, djeco? Ja. Tako je, pa možda i mi nađemo neki mali autobus uz pomoć naših prijatelja ovdje iz Novog Grada i opštine naše, pa da dođemo malo kod vas u posjetu. Nadam se da ćete nas primiti. Je li tako? Tako, dobro došlo. Hvala još jednom u ime svih vas koji ste došli, jeste dalek put. I jeste danas da je vruće. I svima je nama danas tako, ali jedno veliko hvala i srdačan pozdrav od naše djece iz Udruženja Iskra. Hvala vam puno. Prije nego što dam riječ i gospodinu Senadu Braću, ja ću samo reći da smo mi vama pripremili ovdje neke poklon pakete. Nije to ništa posebno, ali vjerujte da je to od srca, da je to ljudi i djece koji vam šalju poruke ljubavi, poruke mira i koji vas, evo, možda nismo rekli, ali koji vas svakako pozivaju da, ako Bog da, dođete jedan dan u Zencu kao ekskurzija, da posjetite grad, da posjetite naša udruženja i da se jedan dan družite sa osobama koje će vas ugostiti u Zenci. Dakle, sa nama je gospodin Senad Bratić. Gospodin Senade, evo prilika, koliko možemo reći da smo mi iz Zenci, možda ovo jedinstveno da dolazimo, da posjetimo ovdje ne samo Bošnjake, povratnike, evo, nego da pokušamo da napravimo most saradnje, suživota, prijateljstva i sa svim stanovnicima Bosne i Hercegovine. Pa da vam kažem, ja se prvo želim vama zahvaliti u ime ovdje nas sviju koji se osjećamo domaćini. Ovdje smo ispred lokalne, znači zajednice, evo ispred Narodne skupštine. Ovo su neke stvari koje život znači. Ovo je nešto krupno, ovo je jedna poruka, najbolja poruka da običan čovjek ima iste probleme, ima iste želje, i ovdje je nešto što treba njegovati i što treba uzvratiti prema vama. I mislim da kao neko ko ima epitet umjerenog političara, za mene su ovo daleko važnije stvari, daleko važnije aktivnosti nego sve izjave ti nekakvih naših lidera, a koje ponekad ne doprinose ovome što treba običnom čovjeku. I kao što je kolega Elvir rekao, Purić, treba onaj ko je zdrav, treba malo da vidi, da malo dođe. Moja mlađa čerka Šejla ovdje godinama i njen rođak i jedna kolegica volontirali. Ja imam ta iskustva neka njena i mislim da su ovdje članovi ovoga udruženja, naročito djeca ovoga udruženja, trebaju biti predmet naše podrške, jer sigurno se oni mogu, mnogi od njih, uključiti ukoliko ima ove podrške, da kažem, i uzeti svoje mjesto i živjeti možda od svog rada, i treba u tome pomoći roditeljima. Ja ne želim duljiti, ja mislim da je ovo stvarno jedna aktivnost koja treba da bude primjer i ostalima, kako ljudi, znači iz različite entiteta, različiti nacionalne pripadnosti, vjeroispovijesti, ali evo, kad je problem, onda trebamo biti na prvom mjestu ljudi. Ja vam se još jednom zahvaljujem u ime nas svi ovdje koji se osjećamo domaćini i nadamo se da ćemo moći uzvratiti jednu ovakvu posjetu i mi vama u Zenicu. Svakako, hvala gospodinu Senadu.
Još ću jednom s ovog mjesta reći, mi vas pozivamo da dođete kod nas u Zenicu i da to budu, da to bude jedan urnek ili primjer, da krenemo sa ekskurzijama unutar naše domovine, da posjećujemo i Banja Luku i Prijedor i druge gradove i svakako da iz Republike Srpske djeca dolaze u posjetu u gradovima u Federaciji. Ja ne znam, Emire, imamo još gospodina direktora. Evo, ja se izvinjavam, mislio sam da je to kraj. Evo, kako sam i govorio u samom uvodu i sa ostalim sagovornicima, ovo su neki skromni pokloni za djecu, ali eto, neka budu prvi korak i prvi pokušaj da zaista napravimo nešto što će nas dublje povezati i vezati za onu pravu stvar, da budemo ipak na kraju ljudi. Pa evo, ukratko vrijeme, ja sam Vladimir Milić, direktor Centra za socijalni rad, a i volonterski predsjednik Skupštine udruženja Iskra. Da se ne bi ponavljao, ja još jednom, znači, vam se puno zahvaljujem na svemu onome što ste danas došli, više pušli uspostavu nekog buduće saradnje i, kako bih rekao, zajedničkog djelovanja na polju zaštite djece sa posebnim potrebama i drugih invalidnih lica. Nadam se, znači, nekoj trajnijoj vezi. Ja bih ovdje još jednom iskoristio da vam čestitam praznik Kurban-bajram koji dolazi, a on je povezan sa darivanjem, sa svim tim lijepim stvarima. Eto, da. Hvala gospodine direktoru. Ja ću evo zamoliti gospođu i našeg efendiju da uzmu po jedan paket čisto promotivno da dadnu za dvoje djece, a ostalo ćete vi podijeliti drugima. Može tako ili ćemo? Može. Ovo je samo zbog kamera. Evo, dva simbolično ćemo uzeti. Jedan crveni za djevojčicu i plavi za dječaka. Možete vi zajedno. Mame, da molim to slovati kameru pa malo snim samo. Znači, crveni je za djevojčice. Znači, svi će dobiti pakete, ovo smo samo malo da naše kamere zabilježe. Mi vam se još jednom zahvaljujemo, mi imamo drugih obaveza. Evo, izdvojili smo vrijeme, došli smo do vas i nadamo se ako ja budaš te vidjeti. Još jednom da ponovim, pošto je direktor, ja sam sve čekala da završi, ali mi je uzeo riječ. Svima vama želim predstojeće praznike, ja ću reći sretan Bajram, da se lijepo provedete sa vašim porodicama, sa vašom djecom, sa svima vama, a poslije ako nekome ostane kolača, neka donese. Hvala vam. S ovim bi završili današnju posjetu vama. Kao što smo rekli, pozivam vas, dođite u Zenicu. Evo jedan mali poklon od našeg udruženja Djece i omladine sa posebnim potrebama u znak velike zahvalnosti što ste bili danas ovdje i posjetili naše udruženje. Srdačan pozdrav svima vama koji ste poslali ove paketiće i sarađivali i skupili i donijeli naše djece.